Otkad se u svijetu ratuje, silovanje se u ratovima koristi kao prljavo oružje. Priča o silovanjima i drugim seksualnim zlostavljanjima u Bosni i Hercegovini tokom rata 90. godina nikada neće biti ispričana do kraja. Udruženje Medica Zenica je specijalizirana ženska organizacija koja već skoro 3 decenije djeluje na području cijele Bosne i Hercegovine i nastoji odgovoriti na potrebe najranjivijih kategorija u društvu. To su žene i djeca koja su preživjela ratno silovanje i seksualno nasilje, kao i ostale oblike nasilja u porodici i zajednici, kao i preživjeli trgovinu ljudima. Od 2015. godine Medica Zenica kontinuirano obilježava 19. juni, Međunarodni dan borbe protiv seksualnog nasilja u ratu. Tim povodom razgovarali smo sa Lejlom Heremić, socijalnom pedagoginjom i zaposlenicom u udruženju Medica Zenica. Medica Zenica je već unazad nekoliko godina obilježava 19. juni, Međunarodni dan borbe protiv seksualnog nasilja u ratu. Kao što je poznato, Medica Zenica evo već od 1993. godine prvenstveno se bavi pružanjem podrške ženama koje su preživjele različite oblike nasilja, uključujući i seksualno nasilje u ratu, što je nekako bila i primarna podrška tih početnih godina rada Medica Zenica, i cijelo ovo vrijeme nismo zaustavili pružanje podrške ženama koje su preživjele seksualno nasilje u ratu. Veoma je važno kontinuirano i cijele ove godine, bez obzira koliko je godina prošlo poslije rata, jer žene koje su preživjele seksualno nasilje u ratu su još uvijek sa nama i suočavaju se sa različitim poteškoćama kako u društvu, tako i u svojoj porodici. Ovaj dan mi obilježavamo kako bismo javnost i građane podsjetili u stvari da su te žene među nama, da su one aktivni članovi društva i da ne trebaju biti stigmatizirane zbog svog iskustva koji su prošle. Nasuprot tome, one su jako hrabre žene, istrajne žene i evo cijeli ovaj niz godina su se suočavale sa različitim poteškoćama. Medica Zenica je svakako tu cijelih ovih godina da im pruža podršku i zajedno sa njima smo ranijih godina obilježavale ovu kampanju i imale različite načine podizanja svijesti o ovoj problematici. Evo, kakav je odnos društva u Bosni i Hercegovini prema preživjelim žrtvama seksualnog zlostavljanja? Nažalost, još uvijek ne u dovoljnoj mjeri dobar, da kažem, u smislu ostvarivanja njihovih prava i pružanja podrške. Još uvijek nekako žene osjećaju taj vid stigmatizacije zbog iskustva koje su prošli. Naravno, godinama taj pristup prema njima ide ka bolje, međutim, sistemska podrška je neizostavna kako bi one imale puni pristup svojim pravima i kako ne bi ponovo bile stigmatizirane i viktimizirane zbog toga što su prošle. Evo, nekako ovo je i prilika i da podižemo ne samo svijest građana, njihovih članova porodice, njihovih komšija, nego i profesionalaca, gdje takve žene, odnosno te hrabre žene, u stvari još uvijek traže pomoć i nekako traže podršku na različitim nivoima. Iznosi se nezvanične procjene da je između 20 i 50 hiljada osoba u Bosni i Hercegovini tokom proteklog rata bilo podvrgnuto nekom obliku seksualnog nasilja. Seksualno nasilje po prvi put Haški sud okarakterizirao kao ratni zločin, no mnoge žrtve u Bosni i Hercegovini se i dan danas u strahu od stigmatizacije odlučuju za šutnju. Zaista je neizmjerno govoriti o značaju Međunarodnog dana borbe protiv seksualnog nasilja u ratu, jer kao što sam naziv kaže, to je Međunarodni dan, prepoznat na svjetskom nivou, na globalnom nivou, i to je jedan od problema sa kojim se i dan danas nažalost susrećemo. U proteklom oružanom sukobu i činu agresije na Bosnu i Hercegovinu imali smo nebrojeno mnogo slučajeva ratnog seksualnog nasilja, kako nad ženama, tako nad muškarcima, nad maloljetnicima, i zaista je to problem protiv kojeg se svi zajedno i u mirnodopskim uslovima moramo boriti i podsjećati na taj datum i na te žrtve. Jer na koncu, ma s koje strane žrtva bila, ona je i dalje žrtva i njoj se mora dati počast i moraju se oni koji su činili te zločine procesuirati što prije, tim bolje. Ženska tijela ne smiju biti bojišta.